Koje su različite pogodnosti infracrvene saune? Znanstvene studije su otkrile neke nevjerojatne prednosti infracrvene saune koje nisu povezane s istim rizicima kao oni koji mogu nastati zbog česte uporabe parnih sauna. Neke od potencijalnih prednosti uključuju povećanu razinu energije, gubitak težine i olakšanje od kronične boli. Dodatne prednosti infracrvene saune mogu uključivati poboljšanje krvnog tlaka i razine kolesterola, olakšanje bronhitisa i promicanje cjelokupnog zdravlja kože. Bilo kakva pitanja ili nedoumice vezane uz pogodnosti infracrvene saune na individualnoj osnovi trebate raspraviti s liječnikom ili drugim liječnikom. Infracrvena sauna Zagrijeva tijelo na isti način kao i sunčeva svjetlost, ali bez potencijalne opasnosti trošenja duljeg vremena na suncu. Umjesto zagrijavanja zraka, kao što je slučaj s tradicionalnim parnim saunama, infracrvena sauna izravno zagrijeva tijelo, smanjujući rizik od razvoja respiratornih problema. Među ostalim prednostima infracrvene saune, postoji manja vjerojatnost razvoja infekcija nego s tradicionalnim saunama. Oni koji pate od problema s kroničnom boli mogu posebno uživati u nekim od prednosti infracrvene saune. Ove saune promoviraju opuštanje, što zauzvrat može pomoći smanjiti težinu i učestalo zbolnih grčeva mišića. Oni s artritisom ili drugim poremećajima koji pogađaju zglobove također mogu imati koristi od korištenja infracrvene saune. Kronična bol često rezultira umorom i gubitkom vitalnosti, što može biti znatno olakšano redovitom upotrebom infracrvene topline. Pokazalo se da se prednosti infracrvene saune protežu i na kardiovaskularni sustav. Dokazano je da se krvni tlak i razina kolesterola lakše kontroliraju kod onih koji se liječe infracrvenom terapijom toplinom. Ova metoda liječenja također pomaže u detoksifikaciji tijela i promicanju zdravog imunološkog sustava. Oni koji imaju bronhitis mogu brže zacijeliti kada koristite infracrvenu saunu. Promicanje zdravlja kože je među popularnijim prednostima infracrvene saune. Pokazalo se da oštećenje tkiva uslijed opeklina, ogrebotina ili akni brže i smanje ožiljaka, pri infracrvenoj toplini. Dermatološka stanja poput ekcema, psorijeze ili košnica mogu također imati koristi od ove vrste terapije toplinom. Mnogi koji koriste infracrvene saune za opuštanje ili za liječenje drugih zdravstvenih uvjeta također primjećuju povećani gubitak težine, čineći ga lakim i ugodnim dodatkom svakom zdravom programu za mršavljenje. Dok većina ljudi može sigurno imati koristi od uporabe infracrvenih sauna, Uvijek je pametno konzultirati se s liječnikom prije korištenja bilo koje nove metode liječenja.